Kako je nastao Novi Zavjet? I kada je kanon zapravo finaliziran? Mnogi smatraju da su tek u 4. stoljeću poslije Krista određena vijeća i odbori konačno odlučili koje su knjige uvrštene, a koje vani. Ali je li to istina? Pa, Biblija zapravo pokazuje da je kanon Novog Zavjeta određen mnogo prije samih apostola. Stoga ćemo u ovom videu povezati 3 odlomka kako bismo otkrili kako se Novi Zavjet formirao i dovršavao već u 1. stoljeću. Obavezno pogledajte do kraja, jer razumijevanje kako je kanon nastao daje nam povjerenje da su odabrane prave knjige i da su varalice izostavljene. I nemojte nam samo vjerovati, nego potražite ove stihove i sami se uvjerite u to na stranicama vlastite Biblije. Odlomak broj 1. 2. Petrova 3, 14-16, koja kaže: zato, ljubljeni, iščekujući to, potrudite se da vas on nađe u miru, bez mane i besprijekorne. I smatrajte strpljivost Gospodina našega spasenjem, kao što vam je i naš ljubljeni brat Pavao, po danoj mu mudrosti, pisao, kao i u svim svojim poslanicama, govoreći u njima o tome, u kojem su neke stvari teško razumljive, koje neučeni i nestalni ljudi iskrivljavaju na vlastitu propast, kao što čine i ostala pisma. Prvo, važno je napomenuti da je 2. Petrova posljednja Petrova poslanica. Napisana je neposredno prije njegovog pogubljenja i nedugo nakon Pavlove smrti. Dakle, napisana je sredinom ili krajem 60. godina nove ere. U to vrijeme, Petar se poziva na Pavlove spise na način koji ukazuje na to da su bili cjeloviti, spominjući sve njegove poslanice, i uspoređuje ih s ostatkom Svetog pisma. Petar jasno definira Pavlove poslanice kao Sveto pismo i kaže da su bile u rangu sa Svetim pismom onoga što se danas naziva Starim Zavjetom. To pokazuje da su Pavlove poslanice već bile prihvaćene kao nadahnuta Božja riječ pisanjem 2. Petrove poslanice i prije uništenja drugog hrama 70. godine poslije Krista. Odlomak broj 2, 2. Petrov 1, 12-18. Počevši od stiha 12, apostol Petar piše: zbog toga neću propustiti da vas uvijek podsjećam na ove stvari, znajući da uskoro moram spustiti šator. Pazit ću da uvijek imaš podsjetnik na ove stvari nakon moje smrti. U to vrijeme u crkvu su se ušuljali pokvareni ljudi i lažni učitelji, čak i neki varalice koji su pisali lažne poslanice u ime apostola. Te su osobe iskrivile i izopačile istinu. Stoga je Petar, svjestan svoje skore smrti, znao da je jedini način da osigura trajni zapis onoga što je naučavao bio da iza sebe ostavi spise službeno označene kao Sveto pismo. Petar je sastavljao trajni zapis za crkvu kako bi uvijek imao podsjetnik. Dakle, apostol Petar je počeo sastavljati knjige Novog Zavjeta. To bi uključivalo sve Pavlove spise koji su, kao što smo već vidjeli, u to vrijeme bili definirani kao Sveto pismo. A to je također uključivalo 3 od 4 evanđelja. Pavao čak citira Isusove riječi iz Lukinog evanđelja, nazivajući ga Svetim pismom. To je u 1. Timoteju 5, 18. stih. Sada, počevši od stiha 16, Petar naglo prelazi s korištenja prvog lica jednine ja na korištenje mi, prvog lica množine. On piše: jer nismo slijedili lukavo smišljene bajke kad smo vam navijestili moć i dolazak Gospodina našega Isusa Krista, nego bijahu očevici njegova veličanstva. Jer primi od Boga Oca čast i slavu, kad mu dođe takav glas iz preuzvišene slave: ovo je moj ljubljeni sin, u kojemu sam vrlo zadovoljan. I taj glas, koji je došao s neba, čuli smo dok smo bili s njim na Svetoj gori. Dakle, tko smo mi na koje se Petar referira? Dobro, ta bi osoba bila zdrava u doktrini, a ne bi slijedila lukavo smišljene bajke. Propovijedao bi evanđelje Kraljevstva Božjega, kao onaj koji je objavio moć i dolazak Gospodina našega Isusa Krista. I morao je biti očevidac Isusove veličanstvenosti s Petrom na Svetoj gori. To nam ostavlja samo jednu mogućnost i dovodi nas do 3. stiha iz Svetog pisma, Matej 17, od 1. do 5. Nakon 6 dana Isus uze sa sobom Petra, Jakova i Ivana, brata njegova, odvede ih na visoku goru, nasamo, i preobrazi se pred njima. Lice mu je sjalo poput sunca, a odjeća mu je postala bijela poput svjetlosti. Ova trojica su bili očevici u viziji veličanstva Krista, u njegovoj slavi, kada su bili s njim tijekom preobraženja. Petar je mislio ili na Jakova ili na Ivana. Ali ne bi mislio na Jakovlja, jer je Jakov već bio mučenik kada je pisao 2. Petrovu.
Dakle, jedini drugi koji je iz prve ruke vidio Kristovo veličanstvo bio je apostol Ivan. Petar je u svom pismu objašnjavao da mi, on i Ivan bili su jedini preostali koji su posjedovali sigurnu riječ proroštva. Drugim riječima, Petar je svojim čitateljima ukazivao na to da su on i Ivan oni koje je Krist odredio da za sobom ostave autoritativan zapis koji će voditi kršćansku zajednicu i generacije koje dolaze dugo nakon smrti prvih učenika. Dakle, apostol Ivan je tada dovršio i finalizirao novozavjetni kanon. U Novom zavjetu postoji 27 knjiga, od kojih se 5 pripisuje apostolu Ivanu i vjeruje se da su napisani otprilike 3 desetljeća nakon Petrove smrti. To bi ukazivalo na to da je Petar, prije svoje smrti, sastavio je kanon od 22 knjige, koji brojem točno odgovara židovskom načinu računanja knjiga Starog zavjeta. Apostol Ivan je zatim dovršio naš novozavjetni kanon, dodajući svojih 5 knjiga, Evanđelje, 3 poslanice i Otkrivenje, za ukupno 27 knjiga, 22 knjige hebrejskih spisa, dodane 27 knjiga grčkih spisa, čine ih ukupno 49, 7 puta 7, Božji broj završetka i savršenstva. Novi zavjet je pouzdan. Činjenica da su neki od Isusovih vodećih apostola napisali i kanonizirali Novi zavjet manje od 100 godina nakon Isusove smrti dodaje mnogo vjerodostojnosti Novom zavjetu. Sveto pismo otkriva da Novi zavjet nije sastavio odbor ili vijeće stoljećima kasnije. Umjesto toga, konačnu verziju Novog zavjeta uspostavio je Bog u 1. stoljeću preko svojih apostola, sve je to Izaijino proročanstvo proreklo mnogo stoljeća ranije. Zaveži svjedočanstvo, zapečati zakon među mojim učenicima. Danas se sveci i članovi Božjeg kućanstva još uvijek grade na temelju apostola i proroka, a sam Isus Krist je glavni kamen temeljac. Ako vas zanimaju povijesni dokazi koji pokazuju da je Isus doista hodao zemljom, pogledajte našu ploču, je li Isus bio stvarna osoba? Ako vam se svidio ovaj video, lajkajte nas, ostavite komentar i pretplatite se na naš kanal kako biste mogli gledati još videa koji će vam pomoći da shvatite svijet kroz stranice Biblije. Hvala na gledanju.